Očekujete li dogovor s SDP-om? A očekujemo, svakom slučaju. Neko mjesto na listi određeno? Gledajte, ja sam već dugo u politici i mene ne zanimaju mjesta. Ja mislim da moje ime i prezime nosi glasove, a ako ne nosi, onda je sve jedno na kojem sam mjestu, pošto imamo zakon koji preferencijalno daje u principu mogućnost da ljudima iz zadnjih mjesta preskoče prvo. Znači, zadovoljilo bi vas i preferencijalno mjesto? Uopće ne razmišljam o mjestima, moje političko djelovanje se svodi na to da se pobjedi HDZ. To me jedino zanima, ako je cijena toga da ja ne budem u Saboru, uopće ne zanima. Jesu li ovdje trebali danas biti socijaldemokrati? Po mom mišljenju jesu, ali ne želim ulaziti u odnose nekih drugih strana. Jesmo zamjerili onda što ste vi danas ovdje? Ne, ja sam došao na sastanak, dakle, sastanak je inicijalni, ništa nije dogovoreno, vidjet ćemo da li se uopće može dogovoriti. Koliko se shvatio, uz SDP tu je još 8 stranaka. Sumnjam da će se tako lako sve to skupno dogovoriti, ali da se mene pita, dogovorilo se i sa socijaldemokratima, ali Bože moj. Da vama to partner napravi iza leđa ovdje na sastanak, a on nije poznat. Nisam ja ništa napravio nikome iza leđa. Mi smo potpisali određeni sporazum koji je imao određene uvjete. Uvjeti su bili da se nađe zajednički kandidat za premijera do nove godine, sada je koji datum? 4. mjesec, tako da određene stvari tu nisu napravljene, koje su trebali biti napravljene. Bio je dogovor da se dogovorimo, odnosno da se pokušamo dogovoriti oko mjesta na listama u 10 izbornih jedinica. Čak smo išli na ruku socijaldemokratima, iako je rejting HSS-a mizeran, njihov je dvostruko slabiji. Išli smo na varijantu cik-cak, odnosno 1-1, do tog dogovora još uvijek nije došlo, tako da ne znam što bi mi zamjerili. Iako sam ja među vremenu nekoliko puta gospodinu Vidoviću i osnovnim kolegima rekao da je vrijeme da se počne pripremati za izbore, a ne možemo se pripremati za izbore pojedinačnim nastupima i tako dalje, tako dalje. Ko je kriv što socijaldemokrati nisu tu? Je li oni nisu pozvani ili oni nisu htjeli otići? To, dakle, ne ulazim u to, ne znam, doista ne znam. A mislite li da su oni trebali biti tu? Pa onda još tako. A mislite li da su oni trebali biti danas tu? Rekao sam više. Ne samo oni, nego mislim da cijelo, dakle, moje stajalište, ali ja sam usamljen u tome, jer postoje velike razlike između ljevice, desnice i nepredvidivosti. Moje mišljenje je da u Hrvatskoj postoje ideološki spektar stranaka od krajnje ljevice do krajnje desnice i da postoji HDZ organizirana, pravomoćno suđena banda, koja je politička stranka i prvotni plan, odnosno ideja koju je prihvatio u jednom trenutku Nino Raspudić iz Mosta je bilo da se zaboravi bilo kakve ideološke podjele, da se ide na izbore kako bi se maknuo HDZ, kako bi im se onemogućilo kao pravomoćno suđenoj stranci bilo kako sudjelovanje u narednom periodu od tko zna koliko godina na izborima i da se nakon toga ide na takozvane ideološke izbore gdje bi ljudi glasali između ljevice i desnice. Jer ako se u nečemu sve stranke mogu složiti, to je da su protiv HDZ-a. Ali, pošto do te realizacije te ideje nije, dakle, uopće se pomišljalo, neke stranke uopće nisu pomišljali poput Domovinskog pokreta, to mi daje zapravo tvrditi da je Domovinski pokret rezervni igrač HDZ-a. Hvala vam. Hvala. Hvala vam. U ovom trenutku treba maknuti nekakve osobne afinitete, nekakav osobni ego i jedino što je važno na kraju dana kako postići najveći uspjeh na sljedećim parlamentarnim izborima. Koje bi mjesto vas zadovoljilo? Ulazno? Ma nema tu zadovoljavanje mjesta ovog ili onog. Dakle, svako od nas svojim radom, trudom i pozicijom treba doprinijeti najviše što može. I osobno i stranka. Tu sam puno manje važna ja i što bi mene zadovoljilo. Mene bi zadovoljila pobjeda na izborima i da maknemo HDZ. To je ono što bi me zadovoljilo i što hoću. Jesu li socijaldemokrati trebali biti tu? Ja razumijem kolege iz SDP-a, moram reći, oni su imali taj jedan raskol u klubu koji je bio dosta ozbiljan i razumijem kolege iz SDP-a koji su rekli da idu svak svojim putem i treba imati to razumijevanje. Želimo osvojiti vlast jer ako mi to vjerujemo i znamo da smo zato tu i da sve nekakve osobne situacije trebamo maknuti, onda tu poruku moramo poslati građanima, a mislim da smo i onda u subotu na onom prosvjedu to i učinili. Kažete da treba maknuti sve osobno, ali onda kažete da razumijete da SDP i demokrate zašto su u svađi. Teško mi je reći da su u svađi ili nisu u svađi. Dakle, trebate razumjeti nekakve situacije kad se netko osjeti da na svojim leđima vodi, nosi nekog drugog. Ja tu prošla sam već svašta. Dakle, ja sam prošla svašta. Prošla sam, upravo sam kolegici Orešković rekla da ja razumijem sve. Ja sam imala tweet u 3 ujutro. Prije petka, kad je petak bio zadnji dan pred izboru šutnju. Prema tome prođete svašta. Da li je bilo za očekivati da onda sjednete za isti stol? Nije bilo. Gospođo Orešković, hoćete vi sa Možemo ili sa SDP-om? Jeste li donijeli odluku? Pošto vam
nude mjesto jedni i drugi. Nije stvar nuđenja mjesta, stvar je razgovora i smišljenja taktike i strategije kako ćemo dobiti ove izbore. Mislim da bilo koja kriva procjena košta ne samo jednu stranku, ne samo jednog pojedinca, košta sve nas zajedno i sve naše građane. U tom duhu i s tom namjerom ću sjesti i još jednom razgovarati sa svima. I sa Ivicom Buljkom? I sa Ivicom Buljkom. I sa Crnim Vragom, ako treba. Trenutno je Crni Vrag manje opasno za ovu državu, od Andreja Plenkovića i sve bulumente korumpiranih ljudi s kojima se okružuje.